uvažena zastupnica Dragica Zgrebec. Izvolite. Brine nas što u platnom sustavu nelikvidnost traje jako dugo, 18 mjeseci kontinuirano raste nelikvidnost u sustavu. Mi smo već u 6. mjesecu prošle godine, analizirajući negativnosti, odnosno rast nenaplaćenih obveza, izašli sa zakonom u kojem smo predlagali da Vlada skraćuje rokove plaćanja koje se odnose na plaćanje iz državnog proračuna, odnosno da osigura da u kraćim rokovima plaćaju poduzeća, institucije u državnom i pretežito državnom vlasništvu. Nelikvidnost i neurednost plaćanja obveza jedan su od najvećih problema hrvatskog gospodarstva. Iako naš Zakon o obveznim odnosima propisuje rokove plaćanja u poslovnim transakcijama, one se ne poštuju i ne sankcioniraju. Vlada je krajem veljače 2009. godine u svom paketu antirecesijskih mjera između ostalog utvrdila obvezu osiguranja likvidnosti javnih poduzeća, a time i privatnog sektora skraćenjem rokova plaćanja javnih poduzeća te štednje na svim razinama u tim tvrtkama. To je bila mjera broj 3, dakle vrlo visoko rangirana. Da se ova mjera nije provodila i ne provodi na zadovoljavajući način govore statistički podaci o drastičnom rastu nelikvidnosti u sustavu. Ja ću uzeti samo nekoliko razdoblja u 2009. godini. Tako, na primjer, u travnju 2009. godine 9 mjeseci za redom raste broj insolventnih pravnih osoba. Tada je registrirano gotovo 22.500 insolventnih tvrtki u kojim je bilo zaposleno 41.000 radnika. Dospjele obveze tada su dosegnule 16,2 milijarde kuna. U srpnju 2009. godine trend je nastavljen. Broj insolventnih pravnih i fizičkih osoba ima sve bržu dinamiku u odnosu na prethodna razdoblja. Nepodmirene naloge tada ima već 23.500 pravnih osoba sa nešto manjim brojem zaposlenih od 38.600. Međutim, iznos dospjelih nepodmirenih obveza tada je već iznosio 18,2 milijarde i u odnosu na isto razdoblje prošle godine bio je povećan za gotovo 6 milijardi ili 48%. Samo u jednom mjesecu, dakle u srpnju u odnosu na lipanj, iznos nepodmirenih obveza povećan je za 993,9 milijuna kuna. Tada raste i broj insolventnih fizičkih osoba koje su krajem srpnja, ih je bilo 34.148, a to je uglavnom taj ili nešto veći broj tada i nezaposlenih. Njihove su se nepodmirene obveze tada dosegle iznos od 4,6 milijardi kuna. I sada, kraj 2009. godine, u prosincu iznos nepodmirenih naloga iznosi 27,1 milijardu kuna. Treba reći da vjerojatno to nije konačan iznos, jer mnogi poduzetnici ne poduzimaju sudske mjere za prisilnu naplatu potraživanja, jer to znači prekid poslovnih odnosa. Tada je to je bilo, to, taj iznos iskazalo je 27.000 insolventnih pravnih subjekata u kojima je bilo zaposleno 48.500 radnika, pa su ta radna mjesta potencijalno ugrožena. Iz njih će se u narednom razdoblju ili već u ovom razdoblju se regrutiraju nezaposleni koji će neko vrijeme zapravo teretiti i proračun, jer će se naći na Zavodu za zapošljavanje nekoliko mjeseci primati određeni iznos naknada. U godinu dana broj insolventnih pravnih osoba povećan je za 1/3, broj obrtnika za 1/4,
a iznos ukupno nepodmirenih tako iskazanih obveza za 50%. Nastavljen je i trend nepodmirenih obveza po osnovi poreza i doprinosa koje su u srpnju u odnosu na lipanj 2009. godine bile veće za 4,5% i tada su iznosile 9 milijardi kuna. U prosincu one iznose 10,9 milijardi kuna ili 49,6% svih nepodmirenih obveza odnose se na obveze po osnovi poreza i doprinosa ili drugim riječima to znači da Porezna uprava počinje prisilno naplaćivati takve obveze. Međutim, zabrinjava činjenica da je 70% pravnih osoba nelikvidno zbog obveza nepodmirenih duže od godinu dana, ali raste i broj insolventnih osoba čije su obveze starije ili su stare do 60 dana, a to zapravo znači potencijalno i njihov problem sa likvidnošću. Dugotrajna i visoka nelikvidnost u Hrvatskoj nije zabilježena unatrag 10 godina. Prisjetimo se kraja 99. godine kada je proračun dugovao blizu 10 milijardi kuna i kada se u gospodarskom sustavu zapravo više niko nikome nije plaćao. Slična situacija je i danas. Tada je početkom 2000. godina donesen i poseban zakon gdje su se regulirala potraživanja države prema takvim subjektima. To je bilo moguće pravdati tada i na način da je rat završen, da su mnoge pravne osobe u gospodarskom sustavu zapravo bile ili nestale u toku rata ili su imale određene probleme. Tada se kroz taj zakon na različite načine su se rješavala državna potraživanja za oko 23 milijarde kuna. Nakon 10 godina nije moguće na isti način to rješavati, a mi smo već sada došli evo na gotovo 11 milijardi kuna takvih potraživanja. Potencijalno oni će sada rasti brže kako će sve veći broj gospodarskih subjekata dolaziti u situaciju da ne može isplaćivati plaće, pa onda ne isplaćuju ni poreze ni doprinose. Ova situacija direktno utječe na smanjenje gospodarske aktivnosti. Povećanje rokova neplaćanja unosi nered u platni sustav, a nereagiranje na takve pojave ugrožava aktivne i sposobne gospodarske subjekte i dovodi ih u financijske i poslovne probleme. Posljedica toga dijelom je i smanjenje bruto dobiti poduzetnika koji su u prvih 9 mjeseci prošle godine imaju smanjenu bruto dobit za 30%. Do kraja godine pitanje kako će to izgledati, uskoro ćemo imati prve podatke o poslovanju za 2009. godinu.